Jesi li Luka možda razmišljao ovo ljeto nakon Mandžukića, Subašića i Ćorluke, 33 su ti na leđima, skoro da se oprostiš ili imaš i dalje i tekakvog motiva za dalje u idućem ciklusu? Pa iskreno nisam razmišljao, imam još dosta motiva, igra za reprezentaciju. Uvijek sam prije govorio igraću za reprezentaciju dok me budu trebali, dok osjećam da mogu pomoći. A to i dalje, hvala Bogu, osjećam i nisam vidio razlog, bez obzira što smo napravili uspjeh koji smo svi dugo očekivali. Nisam vidio razlog da se oprostim, zato jer mislim da mogu još pomoći reprezentaciji. Kad osjetim da to više nije to, sam ću reći. Ali da je dosta, ali opet ponavljam, zašto odlaziti ako se osjećam dobro, bez obzira što neki dosta njih kaže ovo je idealan trenutak, napravili ste sve. Slažem se, ali opet, gušt mi igra za reprezentaciju, igram uvijek sa velikim motivom, osjećam se presretan ovdje, kapetan sam i nisam vidio razloga, pogotovo zato što opet ponavljam, da mislim da još mogu dosta ponuditi pomoć reprezentaciji, nisam vidio razlog da odem. Nije vas bilo puno u medijima nakon svjetskog prvenstva. Evo, samo kratko, jedan odmak na cijeli ovaj povijesni mundijal, sada, mjesec i pol dana poslije. Pa, šta da vam kažem, još su emocije prevelike, ne stigne se previše ni razmišljati, jer sve se događa prebrzo. Nisam imao puno odmora, samo 3 tjedna, opet je krenula sezona i to se polako zaboravlja, ali emocije su nevjerovatne i to će ostati ono za cijeli život, sve ti trenuci koje smo proživjeli, sigurno da malo poslije kad sve to još se više slegne, kad bude više vremena za razmišljanje o tome, onda ćemo biti još svjesniji šta smo sve, kakav smo ogroman uspjeh napravili, tako da, eto, kažem, sve se brzo dešava, tako da nema previše puno za vremena za uživanje i za razmišljanje o tome. Okrećemo se novim izazovima i ja vjerujem da ćemo biti spremni za sve to što nas očekuje u budućnosti reprezentacije. Samo kratko za kraj, rekli smo u uvodu ovog razgovora ponajbolji nogometaš svijeta. Hoćemo li moći reći za 20 dana i najbolji službeno nogometaš svijeta? Pa vidjet ćemo. Daj Bože da bude tako, ali ja nikad nisam bio opsjednut sa pojedinačnim nagradama. Uvijek sam pridavao veću važnost kolektivnima. Ako dođu te pojedinačne, ako ljudi prepoznaju da sam imao fenomenalnu sezonu i da pokupim te nagrade, niko sretniji od mene, jer mislim da sam uložio dosta truda u to, niko mi ništa nije poklonio u karijeri. Tako da ako su drugi to prepoznali koji odlučio o tome, niko sretniji od mene. Hvala vam i želimo od sveg srca da i postanete najbolji. Hvala vam puno.